Proslava blagdana Svetog Martina, zaštitnika vinara i narodnog običaja krštenja mladih vina nastavlja se cijelog ovog vikenda. Na terenu su i prometni policajci koji love vozače u alkoholiziranom stanju. Ljudi sjedaju, nažalost, za upravljač svog automobila i kreću se prema svojim obiteljskim kućama, stanovima, znači na tom putu. Najčešće ih zaustave policijski službenici i onda nastaje ona famozna tema puhanje alkotesta i onda neugodne posljedice toga, kazne koje ne mogu biti nikada male kada je u pitanju alkohol. Policijskih tregera ne nedostaje. Mjerit će se promili alkohola u organizmu. Što trebamo poručiti građanima? Da sjesti za upravljač pod utjecajem alkohola nije pametno. Da se Sveti Martin obilježava tako da se konzumira vino i da se konzumiraju njegovi proizvodi, ali da se takav ne sjede za upravljač motornog vozila. Za to služe prijatelji koji nisu konzumirali alkohol, služe taksi službe, služe svi oni prijatelji koji mogu trijezni sjesti za upravljač, odvesti nas do neke adrese za koju mi kažemo da treba. Vozilo treba ostaviti ako takvih prijatelja nema na mjestu gdje smo bili. Pokušati prenoćiti tu gdje smo bili, znači nikako ne sjedati za upravljač pod utjecajem alkohola, jer je on među četiri ubojice u prometu uz brzinu, pojas i mobitel najveći problem sigurnosti cestovnog prometa. Što potvrđuju i brojke od prošlogodišnjeg Martinja, kada je u cijeloj Hrvatskoj zbog vožnje u pijanom stanju kažnjeno 1092 vozača i to pretežno mladih od 20 do 40 godina. Na području policijske uprave Brodsko-posavske imali smo 9 vozača pod utjecajem alkohola. U danu vikenda je još bilo njih 13 pod utjecajem alkohola, što je ukupno 22 vozača su bila pod utjecajem alkohola u te dane proslave Svetog Martina prošle godine. Apeli koje policija stalno upućuje, kaže Zarožinski, trebaju doći do svijesti vozača. Jer mi smo tu upravo radi njihove sigurnosti, radi sigurnosti drugih sudionika u prometu kojima oni mogu nanijeti nepažljivom vožnjom pod utjecajem alkohola ozljede i ne daj Bože ono najteže smrt. U takvim fatalnim slučajevima novčane kazne čine se beznačajnima. Znači ovdje bi napomenuo da i vozači bicikla i prijevoznih osobnih sredstava, to su u ovom slučaju romobili, isto podliježu zakonskoj obavezi da ne smiju upravljati pod utjecajem alkohola. Za njih je propisana najmanja novčana kazna, ona je 500 kuna. Međutim, kazne za one najrigoroznije idu od 10 do 20 tisuća kuna, a uz te kazne se kreću zaštitne mjere koje mogu biti od jedan mjesec do nekoliko mjeseci pa do čak i godine dana ukoliko se radi o višestrukim počiniteljima. Prometne policajce stoga očekujte na svim cestovnim pravcima, posebno onima koje vode prema i iz vinogradarskih brdskih krajeva, ali i u samome gradu. Mi kroz naš oblik rada mijenjamo te lokacije vrlo često, znači ako negdje na nekoj lokaciji nemamo prometa, kako mi kažemo, idemo na one lokacije gdje takav promet očekujemo, pa kroz takav način pokrivamo jako puno lokacija, znači stvara se dojam da nas je jako puno na cesti. I brzina vožnje bit će u fokusu prometne policije. Radari i kamere za kontrolu rade punim kapacitetom, stoga poruka desnom nogom lagano, a za upravljačem trezveno i sigurno do cilja.